Ti si potpun, zar me želiš u sebe? I da dođem pitam se što ću dati. Ti si savršen, zašto si me tražio? Zašto ne odustaneš, nećeš stati? Vladar na nebesima, uzvišen kralj, želiš kraljevstvo da ti malim ljudima, moliš me da postanem dijete ponizno. Vladar na nebesima, uzvišen kralj, želiš kraljevstvo da ti malim ljudima, moliš me da postanem dijete ponizno. Ti si potpun, zar me želiš u sebe? I da dođem pitam se što ću dati. Ti si savršen, zašto si me tražio? Zašto ne odustaneš, nećeš stati? Vladar na nebesima, uzvišen kralj, želiš kraljevstvo da ti malim ljudima, moliš me da postanem dijete ponizno. Vladar na nebesima, uzvišen kralj, želiš kraljevstvo da ti malim ljudima, moliš me da postanem dijete ponizno. Moje srce želi znati, tebe zvati Aba Oče, i bez straha i bez srama, Aba Oče, Aba Oče. Moje srce želi znati, tebe zvati Aba Oče, i bez straha i bez srama, Aba Oče, Aba Oče. Moje srce želi znati, tebe zvati Aba Oče, i bez straha i bez srama, Aba Oče, Aba Oče. Vladar na nebesima, uzvišen kralj, želiš kraljevstvo da ti malim ljudima, moliš me da postanem dijete ponizno. Vladar na nebesima, uzvišen kralj, želiš kraljevstvo da ti malim ljudima, moliš me da postanem dijete ponizno.
Mislim da ljepše nismo mogli započeti današnje snimanje, današnju emisiju na sam blagdan na Uskrs. Na samom početku, dragi naši gledatelji, u ime cijele ekipe CMC televizije želim vam sretan Uskrs. To vam isto želi i moj gost koji nas je uveo u emisiju. Alane, dobar ti dan, dobro mi došao. Dobar dan, Ana, tebi, evo i svim gledateljima CMC televizije i svima isto tako želim sretan Uskrs. Hvala ti na ovoj krasnoj izvedbi. Da, evo ga. To je to, duhovna glazba, što reći, prekrasno, jedno veliko za mene, jedan novi put, jedan novi smjer kojim se bavim već par godina i tako je došao i ovaj nam album Kamenita vrata. Evo, ja moram najprije reći ti da ti čestitam, odnosno tebi i svim izvođačima koji su sudjelovali na ovom albumu. Naime, vi ste nam se vratili iz Splita sa Porinom. Jako smo sretni svi i evo moram spomenuti znači da su na CD-u učestvovali Marija Ivana Husar, Nina Badrić, sestre Palić, Stjepan Lah i mnogi drugi, a producent je Ante Gelo uz pratnju Roberta Vrbančića, Gorana Kovačića, još niz kvalitetnih vrhunskih glazbenika, tako da evo, svima im i ovom prilikom još jedan počestitam. Evo i mi isto također. Daj molim te reci nam, odnosno našim gledateljima koji nisu imali priliku još doći utorkom na Kamenita vrata, što je ono ukratko što se ondje zbiva i događa? Ma to je jedna prekrasna priča i uopće, evo, probat ću biti kratak jer bi o tome mogao pričati danima. Znači, to je utorak navečer, obična molitva, obična krunica koja se i pjeva. Znači, mi poslije svake 10 krunice izmolimo jednu pjesmu. Samo što je to postala genijalna svirka, broj 1, a broj 2, stvarno duhovno čovjek puno dobije. Jer, evo, iznese neke svoje čežnje, neke svoje probleme, neke svoje radosti, tuge. I već se utorkom skuplja oko 700 ljudi. Nas je krenulo 5 do 10, danas svaki utorak dolazi oko 700 ljudi. I onda smo odlučili snimiti jedan CD, napraviti jedan koncert. Tako smo prošle godine imali na koncertu 4000 ljudi na Trgu Svete Katarine i dobili smo Porina za ovaj album. Tako da je jedna takva priča koja je u stvari počela sa Spitkom i Kapuljačom i nas 5-10 tamburanje na Kamenitim vratima izrasla stvarno jedan predivan projekt. Evo, mi ćemo nagraditi najsretnije sa upravo ovim izdanjem i albumom. Ono što trebate napraviti biti na Facebooku nakon emisije, pa ćemo vas i nagraditi. Alane, nekako imam osjećaj u zadnje vrijeme duhovna glazba sve više prostora dobiva, odnosno medijskog prostora također. Sve više mladih se pokreće, okreće glazbi. Tu veliki utjecaj imate i vi, odnosno vi, kako bih rekla, poznati glazbenici koji ste se odlučili također priključiti i tom putu. Pa evo, između ostalog, ti pripremaš i veliki koncert. Ni manje, ni više nego u Tvornici kulture. To će biti prvi moj duhovni solistički koncert. Evo, karte se super prodaju, znači očekujemo jednu dobru večer, kvalitetne glazbe i da, dobro si rekla. Pa mislim, ti i ja smo već puno puta dotakli tu temu duhovne glazbe, kako ona raste i bilo je za očekivati da će mediji to prepoznati. Jer sami pogledi na YouTube-u linkova pjesama koje izvode duhovni bendovi, neki prelazi preko 1 milijun gledanja. Dakle, ne možemo zaobići da interes postoji, a ono što mislim da je zaista se dogodilo u duhovnoj glazbi, da je ona dobila kvalitetnu produkciju i onaj pravi pristup. Znači da smo uključili sve svoje znanje, umjeće, resurse, tako i materijalne, da to zvuči kvalitetno. Da možemo biti pandan pop glazbi koja se pušta naravno na svim ostalim izvorima medija. Duhovna glazba danas se može pustiti na radiju, ovakav jedan CD i ima identičnu kvalitetu produkcije kao jedna pop pjesma. Što mi imamo priliku čuti i danas svi zajedno u Bogovićevoj ulici. Ja predlažem da te mi još malo idemo slušati i uživati u glazbi, a onda se vraćamo natrag razgovoru.
Bože moj, priznaje kod tebe moj mir stanuje. Bez tebe sve prestaje. Ti si taj što vodi me. Tebe trebam, tebe trebam. Svaki tren te trebam. Moja utjeha i zaštita. O Bože, vodi me. Tebe trebam, tebe trebam. Svaki tren te trebam. Moja utjeha i zaštita. O Bože, vodi me. Prepuštam sve tebi ja. Daj da budem tvoj sam. Ja trebam te, Gospodine. Vodi me do sebe. Tebe trebam, tebe trebam. Svaki tren te trebam. Moja utjeha i zaštita. O Bože, vodi me. Tebe trebam, tebe trebam. Svaki tren te trebam. Moja utjeha i zaštita. O Bože, vodi me. Evo, prije nego si nam izveo pjesmu i sad nakon što smo je čuli, ti si zapravo rekao duhovna glazba postaje pandan. Ma ne da postoji, ja imam osjećaj da ona i je zapravo pandan pop glazbi. Reci mi, postoji li možda neka razlika načina koji stvaraš duhovnu glazbu od one na koje smo te možda navikli slušati ili koju smo slušali prije, još prije ove tvoje stanke koju si imao neko vrijeme? Pa naravno da postoji. Duhovna glazba je Božje nadahnuće. Znači, čovjek koji je protočan za to nadahnuće, onaj koji je u molitvi, onaj koji se predao vjeri, on piše duhovnu glazbu i evo, Istančani već sluh postoji među glazbenim duhovnim kritičarima. Mi znamo, recimo, tko je pogodio kad je napravio dobru pjesmu. Znači, tu se dosta osjeti što čovjek prolazi u životu, s čim se bori. Duhovna glazba je prekrasna, jer ona može pisati o svim stanjima čovjeka. Dok u ljubavi prema jednoj ženi ili žene od muškarca je to uvijek ljubav. Ili je tuga ili je radost. Dok evo, duhovna glazba pokriva puno više segmenta ljudskih borbi nego što je to samo jedna muško-ženska ljubav. Tako da duhovna glazba je jako duboka i zahtjeva veliki jedan unutarnji opet i napor da čovjek napravi to kvalitetno. Vjerujem. Isto tako jako si aktivan, imamo te priliku čuti i vidjeti, okupljaš mlade, razvijaš tu duhovnu kršćansku scenu, pa imam osjećaj da se sve više i na misama ima priliku čuti one pjesme koje smo možda navikli čuti, vidjeti, ali u jednom drugačijim aranžmanima, pa možeš li nam evo čisto par riječi gdje djeluješ, na koji način,
jer imamo te priliku vidjeti. Pa evo, ja sam svaki mjesec sa zajednicom u kojoj ja djelujem, to je zajednica Srce Isusovo, gdje su aktivni Marija i Ivana i sestre Palić i Nina. Sa tom zajednicom svaki mjesec odlazim u neko mjesto ili grad. Tamo radimo, znači, i glazba i jedan duhovni dio, budu jedna jako lijepa životna svjedočanstva i onda ta mjesta nekako poslije nas isto tako skidaju ove pjesme, skidaju to, pjevaju to na misama, uživaju tu glazbu i mislim da polagano kroz par godina isti takav posao kvalitetan odrađuju drugi duhovni bendovi, da ne kažem da smo samo mi, ali mijenja se ta glazba u crkvama i ona postaje puno zanimljivija. Evo, moram reći da ja kad sam prije 5 godina bio ušao na misu, kad sam se odmakao malo bio od svega, ja sam slušao tu glazbu u jednoj crkvi, sad nema veze kojoj, i bilo mi je sve tugaljivo, bilo mi je sve teško, bilo mi je sve tmurno. I on sam rekao, to mi je bio nekako poticaj, ajde da ja pridonesem nešto toj duhovnoj glazbi i mislim da su to osjetili sve ostale kolege i da danas imamo plodove tog rada. Evo. Mi ćemo te imati priliku tebe i tvoju glazbu, kao što sam rekla, slušati i u tvornici kulture. Možemo li još jednom ponoviti kojeg dana, datuma, u koliko sati, čisto da naši gledatelji znaju i negdje si to zapišu i zapamte. Da, evo, pošto je ovo bio jedan korizmeni dugačak period gdje smo svirali dosta te pjesme koje su bile okrenute toj muci Isusovoj. Poslije, znači, Uskrsa, 2 tjedna kasnije, malo i više čak, 14.4. u tvornici slavit ćemo. To će biti slavlje, to se zove duhovno slavlje, znači gdje će biti brze pjesme, gdje će biti jedna super atmosfera. Evo, pozivam sve one koji možda još nisu imali priliku čuti modernu duhovnu glazbu da dođu 14.4. u tvornici. Evo, vjerujem da onima koji možda nisu imali priliku čuti da su ih ove minute možda ipak malo motivirale, odnosno sigurna sam da vam se svidjelo ovo što ste čuli i da ćete doći ukoliko budete u Zagrebu, svakako se pridružite na tom slavlju, uživat ćete zasigurno. Alane, hvala ti puno što si nam došao, što si nam uveličao naše uskršnje izdanje Kafea i sigurna sam da se opet vidimo nekom skorom prilikom. Još jednom sretan ti Uskrs. Evo, hvala tebi i evo CMC televiziji koja tako podržava duhovnu glazbu i još jedan put pozdravljam sve gledatelje i želim vam svima sretan Uskrs.